Ljudi su puni priča o transcendentalnim iskustvima. Ono najdublje je susret s Bogom. Tko ili što je on, kako izgleda, za koga navija, je li uopće on ili ona? Ja ne znam, interpretacije su razne. Nailaze se na stanovite poteškoće kad se pokušava opisati nešto što je sve. Zato susret s tim bićem iznad naše moći poimanja jest čudesan. Naravno, ne priznaju mu svi da postoji. Za takve transcendentalne događaje predstavljaju tek neistražene mogućnosti uma. Kako god da bilo, takva iskustva nazivamo mističnima. Ne možemo ih dokazati, izmjeriti, niti upregnuti. Možemo samo slušati priče ljudi o njima, a ponekad ih i vidjeti. Svijet ih je prepun i ne mogu sva stati u jednu emisiju. Večeras smo se opredijelili za mistične pojave u kršćanstvu. Dobro večer. Dražen Bušić je novinar, autor i urednik emisije Božji dodir i autor filma Mistične pojave u kršćanstvu kojega ćemo dijelove vidjeti večeras. Gospodin Mario Škorić je glazbenik i član karizmatske obnove jednog od pokreta u krilu Katoličke crkve. Što ili tko su mistične pojave u kršćanstvu? U kojih mjeri ima? Koliko su neobičajene? Krešo, ja bih rekao da su mistične pojave u kršćanstvu zapravo prisutne u kršćanstvu već 2000 godina. Najveće čudo koje mi uopće možemo spomenuti u ovoj emisiji, najveće čudo o kojem uopće možemo bilo kada nešto reći je zapravo čudo uskrsnuća Isusa Krista. I zapravo Krist Gospodin još dok je bio na zemlji rekao je da će mnogi znakovi, da će mnoga čudesa pratiti one koji budu vjerovali. Zapravo govoriti o kršćanstvu bez čudesa, bez fenomena, bez mistike, zapravo je gotovo nemoguće. Odnosno, u jednom trenutku kada se kršćani odreknu žive vjere, onda nastane ona praznina, onda nastane onaj vakum i onda se događa zapravo ono suprotno nego što bi zapravo trebalo biti. Znači, najnormalnije živo kršćanstvo prate različiti fenomeni, različita mistika i postoji zapravo čitava lepeza. Ja sam spomenuo uskrsnuće Isusa Krista, međutim, još dok je bio u svojoj službi, Isus je liječio bolesne, uskrisavao mrtve. To su čak i njegovi učenici i apostoli činili. Isus je rekao da će kad on ode na nebo, da će se zapravo događati još puno, puno veća čudesa. A mislim da Mario možda može kratko reći zapravo o čemu se radi već 2000 godina. Da, međutim, prije toga i u razgovoru sa Draženom i sa vama prije emisije, bilo vam potrebno dosta koncentracije da uopće se pozabavite takvom trivialnom stvari kao što su čuda. Naime, naglasak je na to da zapravo čudesa nisu nikakav niti cilj igre, niti nešto što bi zapravo trebalo biti iznimka. Na koji način zapravo, kako gledate na takve čudesa pojave? Da li su vam doista čudna ili su to nešto što eto, je usudio bi se reći dio svakodnevice? Pa kad je čovjek u tome, kad živi vjeru svoju, onda su baš i čudesa se dešavaju svakodnevno. Ne? Znate, crkva inače, kad govori o čudesima, ne želi naglasak staviti na ove nekakve, na izlječenja, na ove znači znakove čudesne, pa naprimjer čudesa koje se dešavaju u Međugorju. Znači, to jesu popratne pojave koje služe u stvari samo da bi učvrstile vjeru. Kao što je Dražen rekao, kad padne vjera, sam Isus je rekao u Evanđelju da oni koji uzvjeruju da će činiti veća čudesa nego je on činio. Pazite, veća čudesa. On je tamo uskrisio je Lazara i još umirio more, utišao oluje, ne znam, ozdravio, istjerivao zloduhe. U Novom Zavjetu piše na svakoj drugoj trećoj stranici gdje Isus istjeruje zloduhe. I sad on koji je Bog, koji je istina, obećaje, vi ćete činiti još veća čudesa. A o kojim čudesima je konkretno recimo riječ? Možemo ih najaviti, od nekima od njih će biti detaljnije reći tijekom emisije. Pa ne, ja ću, znači, moram spomenuti. Prvo, najveće čudo je u crkvi, u kršćanskoj crkvi, obraćanje. Znači, kad čovjek ne živi, ne znam, imam sam situacija, 60 godina čovjek nije išao na ispovjed, niti ništa, neku malu vjeru im usađeno u kuklinac i onda pred u starosti, pozne starosti, odjednom se nešto promijeni u njemu da on poželi otići na ispovjed. To je najveće čudo i to je za crkvu najveće čudo. A ova čudesa, ova mala čuda, koja su u stvari nama samo kao pomoć da učvrste vjeru, to su, na primjer, ko što ćemo i vidjeti u emisiji, stigmatici.
mnogi su skeptici prema tome, ne znam što stigme, kako. Pa evo, svi misle, ma to nešto oni izvode da bi neko onako, kako bi rekao, da je to prevara neka nešto. No, međutim, kad sretnete čovjeka stigmatika, imamo evo, našeg poznatog mladog svećenika Zlatka Suca, može, ne mora on uopće stigme imati. Bitno je onaj osjećaj kako se čovjek osjeća, iako je on čovjek griješnik sam za sebe. Ali jednostavno, on je obilježen tim darom i nije sad da se to umisliš i uvijek, gledaj, on ima neku stigmu, pa sad, ajde da se on je nešto posebno, ne? Je. Znači, on ima to što ima, to su ljudi koji znači, imaju taj dar, to je neki dar trpljenja. Kad bismo malo više o tome pričali i o njemu samome, on je... A osim, recimo, stigmi, koje još ovako postoje? Ima da kako čudesa ozdravljenja, čudesnih ozdravljenja. Naprimjer, gdje je doktor, imao sam prilike vidjeti, biti uz jednu osobu koja je čudesno ozdravila, naprimjer, čudesno nestane tumor. Jel, doktori ga imaju na slici, jel? Nakon, ne znam, par molitvi ili seminara, jednostavno nema ga. Pa smo imali priliku isto vidjeti, ja nisam sudjelovao u tome, ali sam vidio, znači, braća iz crkve su pričala, naprimjer, žena koja ima nogu 5 cm kraću. I oni prime nogu izdušno, se mole srcem, ljubavlju, onako mole žarko, vape Bogu. Pa to ne mora biti nešto umišljeno, kad se noga produži u dva navrata 5 cm. Zajedno sa šipkom koju nosi. U povijesti kršćanstva često se nalazi na priče o svecima koji su levitirali. To je možda nešto što je ovako nama svima najfantastičnije. Ko su bili ti ljudi? Kad je to bilo? Pa da, evo, dobro, to je, koliko ja znam, samo ovako nisam to proučavao baš, ali znam za slučaj da i Josip Kupertinski, tak se zove, svetac koji je imao dar levitacije. Ne? E sad, šta bi to trebalo značiti? Šta je to? Znači, to je nadnaravna pojava. Mi danas kad promatramo tome, znači, govorimo o nečem što je bilo tamo 1700, možda i koje godine, ne znam, ni same, točno. I sad, opet tu, znači, za to je potrebna vjera, da li ti vjeruješ u to ili nije. U stvari, sve u vjeri ide kroz osjet, ne kroz, ili oko vara, ne, oko možeš... Ne, znači, sad, da li ti vjeruješ u to? U stvari, Isus sam traži od nas u evanđelju, vjera te tvoja spasila, idi vjera te tvoja ozdravila. Znači, vjera. I sad kaže, dar vjere, ozdravlja Bog, da, ali kroz taj dar vjere. Ako si ti otvoren, on će učiniti čudo ako ga tražiš ili obeća, po tome onda on nije istina, jer kaže put istina je živo. Znači, ako se ne varam, o levitaciji ste vi imali nešto za reći? Ja bih samo rekao da, evo, zaista neobično da jedno ljudsko tijelo za vrijeme molitve u jednom trenutku nađe se nekih 20 ili 30 metara u zraku. Činjenica je da koliko god da ljudi, možda su i nevjernici, ali kad vide takvu stvar, jer takve ljude su u takvim stanjima, u zanose, zapravo vidjeli drugi ljudi. Koliko je takvi ljudi zapravo bilo? Koji su to bili? Možda ne previše. Možda ne previše i pravo značenje svega toga bi bilo, opet se vraćamo na ono ishodišno, ono što smo spomenuli na početku emisije, sve te stvari idu za tim da probude zapravo vjeru. To je ona pričica, gdje je nestao? Evo ga ispod stropa. Ja bih, ako mi dopustite, obzirom da idemo prema blagdanu Uskrsa, pročitao nešto iz Božje riječi, da zapravo vidimo, evo, Isus Krist se ne spominje samo u evanđeljima. Spominje se u brojnim mnogim drugim povijesnim knjigama. Isus je definitivno bio povijesna osoba i vidjet ćemo iz ovog jednog kratkog teksta da su zapravo mnogi bili svjedoci Isusovog uskrsnuća, pa ću onda nešto povezati s ovim današnjim stvarima. Znači, kaže ovako, a anđeo reče ženama, ne bojte se, znam da tražite razapetog Isusa. On nije ovdje, uskrsnuo je kako je rekao. Dođite i vidite mjesto gdje je bio položen. Zatim krenite žurno i recite učenicama njegovim, uskrsnuo je od mrtvih i eto pred vama ide u Galileju. Većina ljudi koji možda nisu kršćani, koji ne vjeruju ili su samo formalno kršćani, kad čuje ovakav tekst koji sam ja sada pročitao, to im zapravo ništa ne znači. I zbog toga se kroz 2000 godina zapravo ponavljaju slične stvari. I to je ono što bi možda bilo zgodno spomenuti. Evo, recimo, konkretno na temelju silne vjere koju su neki Božji ljudi imali, ja ću, evo, mogu spomenuti, recimo, u 20. stoljeću. Znači, to je nešto, to su praktički naši suvremenici. Kakve su se stvari događale kad su ljudi zapravo povjerovali. Jer zapravo temelj kršćanstva je vjera u Isusovo uskrsnuće. Kad u to povjeruješ, onda zapravo sve druge stvari postaju
postaju zapravo jednostavne za povjerovati. Ljudi koji su imali silnu vjeru u gospodine, recimo spomenut ću ženu koja je bila vjerovjesnik, što baš nije tako čest slučaj, Amy Semple McPherson, jedna zanimljiva žena, koja je imala izraziti dar liječenja do te mjere da su nakon njezinih službi ozdravljanja sa lopatama skupljali tumore koji su izlazili iz ljudskih tijela. To su bile gomile i gomile stvari koje su spadale. Dakle, govorimo o 20. stoljeću, o prvoj polovici 20. stoljeća. Iz istog tog razdoblja mogu spomenuti Williama Branhama, čovjek koji je također održavao službe ozdravljenja koje su bile praćene silnim čudesima i ozdravljenjima, sličnim kao i kod Amy Semple McPherson, s tim da još ima jedan poseban dar, a to je dar spoznaje. Na jedan zapravo nadprirodan način je znao imena ljudi, znao je njihove brojeve telefona, znao je njihove adrese i zapravo znao je njihove dijagnoze. Znao je zapravo od čega boluju. Ono što su čuli kod liječnika, on bi to potvrđivao na temelju toga da bi pogledao ljude. Znači, to je definitivno jedan dar koji također je na neki način zagarantiran i u evanđeljima i kasnije u poslanicama. Dakle, to su zapravo sve ta čudesa koja prate oni koji uziruju. I još evo možemo spomenuti, dakle, ovo su možda, neko će reći, bizarne stvari, ali zaista su postojale, postoje mnogi, brojni, tisuće očevidaca takvih stvari. Recimo Smith Wigglesworth, čovjek koji nije pročitao ništa osim Biblije u životu. To je čovjek koji je bio najobičniji laik, koji je sastavljao one cijevi, vodoinstalater je bio u jednom trenutku, žena mu je rekla, ja mislim da bi ti trebao propovijedati evanđelje. I tako je on postao putujući propovjednik, običan, jednostavan čovjek na čijim su se službama događale tako nevjerojatne stvari, a uskrsnuća od mrtvih su bila najuobičajenija. I naravno, dok mi ovo pričamo, neko ko ne vjeruje da Isus Hristus skrsnuo, vjerojatno će reći da mi pričamo čudne i nevjerojatne stvari ili da možda se bavimo lažima. Međutim, postoji u njegovom životu, u njegovom životopisu postoji potvrda za 14 autentičnih uskrsnuća od mrtvih. On to radi vrlo jednostavno. Kad se nađu u nekim situacijama, kad se dogodi da ga neko pozove da recimo moli za bolesnu osobu, ona je već umrla, on zapovjedi duhu te osobe da se vrati u tijelo i neki od tih ljudi su živjeli još desetke godina nakon toga. Prilično bizarna stvar, ali također se dogodila da je uskrsio i svoju vlastitu ženu. Međutim, uvijek postoji ono nešto konačno što Bog ima za svakoga od nas. Osoba se vratila u tijelo i rekla je, čuj stari, moraš me otpustiti, jer Bog je drugačije odlučio. Dosta je bilo. Otprilike tako. Dobro, neke stvari moramo slušati, neke možemo i vidjeti. Najslavnija mistična pojava u kršćanstvu ili barem jedna od slavnih svakako su stigme. To su one neobične rane na rukama i nogama. U povijesti je bilo puno slavnih stigmatika, ali i manje slavnih, kao što se može vidjeti u filmu Dražena Bušića, mistične pojave u kršćanstvu, iz kojeg smo izvadili minute koje slijede. Godine 1989. Majka Božja je Francu Špeliću rekla, bit ćeš moj svećenik. To ne bi bilo ništa neobično da France tada nije bio oženjen. Živio je u sretnom braku sa svojom teško bolesnom suprugom koja je ovisila o njegovoj pomoći. I tako, kad je žena umrla, mi nadbiskup kaže, sad možeš postati svećenik. A on nije znao za ono što mi je rekla majka. Majka Božja. Glas Majke Božje nije bio jedini znak kojeg je dobio dok mu je supruga bila živa. Naime, na tijelo su mu se počele pojavljivati stigme. Ništa nisam osjećao, ništa na glavi. A kad sam došao po ženu, ona se preplaši. Pa što je bilo s tobom? Jel si pao? Jel ti je noge pretukao? Zašto me pitaš? Pa sav si krvao. Naredim tada, ja vidim krv. Krv nije jako tekla dole da bi bilo. Ali kapljice za kapljice su tu uzile dole. Ne znam. Nisam pao. Niko me nije tukao. Ne znam. Sam nisam znao što je to. A
a posle sam dobio onake znakove na rukama. Na nogama, na grudima i na ramenima, tu. Više na lijevoj, manje na desnoj. I kad je to otvoreno i da krvari, nije jako, ne boli mu jako. Bolovi su jači tada, kad se ne krvario. Najviše puta u četvrtak, petak i subotu. I sam vreme advent i post. Pre velike noći. Čovjek koji je bio zakleti ateist i golji pristalica komunističkog režima doživio je sudbonosni susret s Isusom Kristom. Čudesno je da takav čovjek danas stoji pred vjernicima kao svećenik, mistik i stigmatik. Kažu da u dugoj povijesti crkve nitko nije imao sličan put. Prema nekim zapisima smatra se da je do sada zabilježeno oko 300 stigmatika i da ih je 100 živućih. Među najpoznatijima su mladi hrvatski svećenik Zlatko Sudac, pokojni Italijan Pater Pio i francuskinja Marta Robin, koja 51 godinu nije spavala niti uzimala hranu i piće. Živjela je samo od svete pričesti. Životi stigmatika oduvijek su predstavljali pravo čudo, ne samo za vjernike, već i za ljude izvan crkvene zajednice. Kako ste upoznali, od koga ste saznali, gdje ste našli gospodina Špelića? Zanimljivo je to. Jer ako imamo 300 stigmatika u povijesti, on je tek 301. To je dosta značajno. Pa zapravo kažu da ih je bilo više od 300, a da ih ima čak 100 živućih. Uh-huh. I to je jedan podatak koji možda ljudi baš i ne znaju. Mi znamo i ponosimo se veličasnim sucem koji je naš hrvatski stigmatik, svećenik je. Međutim, evo, samo pređemo tamo u Brežički kraj, granicu Hrvatska i Slovenija, i tamo živi zapravo jedno i onako poluosami čovjek koji je imao zaista nevjerojatan životni put. Ja sam nekako usput čuo za njega i mislio sam da bi on bio jako dobar za ovaj naš film i za ovu našu priču. Međutim, kad sam ga upoznao, onda sam vidio da je zaista čudo čovjeka, čudesan put. Zapravo ono najmističnije što smo mogli vidjeti u prilogu spomenuto je, a to je taj mistični susret sa Isusom Kristom. Čovjek je bio u partizanima, vrlo mlad je otišao, bio je dječak, bio je ateist i negdje tamo 50. godina je doživio taj susret. Znači, znao je Isus Krist je spasitelj, primam ga u svoj život, primam ga u svoje srce, želim živjeti za njega svom snagom. Međutim, bilo je zanimljivo da su zapravo komunističke vlasti tada u Sloveniji, da je zapravo od njih naišao na silan otpor, kao što to zapravo često zna i biti. Bio u njihovim redovima, odjednom postoje nekakav tamo pobožnjak, crkvenjak. Zapravo na brutalan način su ga mučili. Postoji knjiga ovako velika, debela, vrlo potanko piše sve o tome. Strujom su ga mučili, na razno razne načine su ga mučili, prišivali su mu kakve etikete su mu lijepili da je on ubačen i neki ne znam što. Međutim, to su sve zapravo bile samo izlike da ga mogu mučiti. Eto, komunista više nema, Špelić još uvijek tu. Da, baš tako. To je zapravo jako zanimljivo. Eto, sad ćemo pogledati niz sličica na kojima se vide razne stigmatici i stigme. Vi nam možete reći ko su oni? Ova slika koju sada vidimo, radi se o osobi, žena se zove Julia Kim, to je žena iz Koreje, ona je klasična mističarka, ima stigme. Na nekoj sljedećih slika će se i vidjeti. Da, tu se jako dobro vidi. Osim toga ima ukazanja Blažene Djevice Marije slično kao i Špelić. Ono što je zapravo zanimljivo, i ona kao i Špelić su zapravo obiteljski ljudi. To je sigurno da nam može nešto progovoriti. Dakle, da mistična iskustva nisu rezervirana samo za
ljude koji su u duhovnom staležu. Vrlo zanimljiva osoba. Ovdje je sa suprugom i sa njezinim nadbiskupom. Ovdje se zapravo radi o jednoj situaciji kada je primala pričest. Dakle, konkretno u njezinim ustima nakon pričesti se događa stvarna pretvorba i to je zabilježeno više puta videozapisima, fotografijama. To je ono što smo vidjeli na prvoj slici. Još, ne? Tako je, da. Dakle, hostija se pretvara u meso i u krv. Ovoj osobi smo već čuli. Dakle, to je Marta Robin, žena koja 51 godinu nije ništa jela, bila je, dakle, živjela je relativno normalno, makar je bila nepokretna. Moram priznati da je malo ispaćen izraz lica, da, što je normalno za nekog ko tako dugo nije jeo. Sasvim sigurno. Ovu osobu poznamo uglavnom. Tako je. Ne znam da li još uvijek ima stigme. Mislim, kod većine stigmatika se radi o jednom ciklusu. Kao što smo mogli vidjeti kod Špelića, postoje vremena u godini kada imaju stigme, pa se te stigme povlače, pa krvare, pa su bolovi prisutni, pa su manje prisutni. Ovo, što vidimo? Ovdje je riječ o Terezije Neumann, koja je, možemo reći, slobodno naša suvremenica. Posebna mističarka također. Ovo izgleda dosta strašno, međutim nije uvijek tako. Ponekad u tjednu, odnosno ponekad u godini to izgleda tako. Kod nje vidimo da je čak krvarila iz očiju. Ona također 30 godina nije uzimala hranu i piće. Za razliku od Marte Robin, ona je spavala. Marta čak nije niti spavala. Evo jedan vrlo slavni stigmatik. Pater Pio, da. Dakle, većina ljudi kad se spomenu stigmatici, onda imaju asocijaciju na Patera Pija ili na veličasnog suca. Međutim, postoje dakle, čitava plejada likova koji žive. Ovdje je Pater Pio u mladim danima. Tako, imamo ga i u starijim danima. Dobro, ovdje stigme. Eto, vidi se da nije utjecalo njegovu dobru volju. Stigme ne vidimo, ali vidimo da je čovjek koji je... Ovdje ih vidimo dosta vesel, dobro. Unatoč svemu što se događa. Možemo još reći da zapravo postoje ljudi koji imaju nevidljive stigme na tijelu ili, kao što je rekao Pater Zovko, postoje ljudi koji imaju stigme na srcu, odnosno na duši. Dakle, oni nose bremena različitih životnih situacija. Neko nosi breme neke obitelji, neke nacije i zapravo jako bole ih te stvari, zapravo puno više. A što se tiče ovih stigmi, je li bilo pokuša istraživanja? Što su one? Sigurno da je. Krvi, ne znam, sastava, nekih pokuša medicinskih objašnjenja za koja ne vjerujem da su daleko stigla, ali... Sam Zlatko je bio, evo, sudac, koliko ja znam, da je bio na ispitivanju u Papinskoj, tamo u Vatikanu, u bolnici, da su radili i da su potvrdili da ničime nije zazvono izvana. Ja sam imao osobno se priliku susreti s njim, ovako jako dragi. Sad, u vremenima dok on nema to, kako bi rekao, izraženu tu stigmu, to je koji jedan mali ožiljak od operacije. No, međutim, postoje li kod tih stigme nekakve zakonitosti? Hoću reći, u nekim knjigama postoje... To sam htio reći, da baš. Naprimjer, vidjeli ste, svi ovi stigmatici imaju baš tu u dlanu stigmu. I Špelić i ovaj Padre Pio i ove dvije žene, Marta Robin, Terezija Neumann. Dok, na primjer, Zlatko ima ovdje. Ne, sad Kod nekih stigmatika se čak vidi na fotografijama kao da nekakav čavao prolazi iznutra i tako, ima da, različitih oblika. Ima različitih oblika, no međutim, htio sam reći da baš nadoveza se na Dražena. Znači, nije u svakom trenutku da je izražena stigma, kao što ste vidjeli kod veličasnog Špelića. Znači, to je sad samo jedan mali ožiljak. No međutim, sada u uskrsnu dobu, u vrijeme korizme, a osobito kao što je spomenuo na veliki četvrtak i veliki petak, tada prokrvare stigme. No, nije, kaže, kad prokrvare stigme, tad mu je lakše, nego onda kad bubre. U tome to, htio sam se vratiti na mladog svećenika, znači Zlatka Suca. Mnogo ljudi je bilo, ne znam, prije par godina na misiji u... To mi je sad palo na pamet, na misiji u Sveta Mati Slobode, gdje je pobjedao onako zdušno, srčano. Jednom je ta stigma pukla, prokrvarila. Jer su mnogi vidjeli na sred mise, znači u sred propovjedi. Savi krve, oblio ga je krv. Jel to boli u konačnici? Pa, da bi trebalo njega pitati, ali znamo ovak iz priče, znamo da ima trpljenja i da se moli za njega isto da izdrži te bolove i ne samo za njega. Dobro, evo, bilo je dosta o krvi. Sad ću malo pogledati vodu. Ima 30 sekundi vode, koliko ja znam, a vi će nam reći gdje je to i što. Naime, ovo je također izvadak iz vašeg filma.
Pa, dakle, radi se o kipu uskrslog Isusa koji se nalazi nekih 10 godina u Međugorju. Kao što vidimo, vrlo jasno može se vidjeti da s jednog mjesta sa koljena dan i noć teče tekućina, to je zapravo obična voda. Samo na jednom mjestu, dakle, koljeno je u pitanju, ne drugo koljeno, ne znam, glava ili neki drugi dio tog kipa. Tekućina teče, niko ne zna zbog čega je to, ali mislim da mnogi vole to vidjeti baš kao i ova djevojka koju smo sada vidjeli, jer je definitivno neobično i opet zapravo poziva na razmišljanje. Postoje ljudi koji definitivno će povjerovati u mistično iskustvo i na koncu u Boga o kojemu mi govorimo tek kad vide nešto konkretno, tek kad vide nešto opipljivo. I zato se naš Bog potrudio da postoji čitava paleta tih stvari, jer netko će se za nešto zakvačiti. Dobro, eto, imam... Evo, ja bih se baš nadovezao. Znači, uvijek postoje ljudi koji će reći, oj, čuj, to je zmontirano da ljude navlači, znači, nevjerni tome, kako kažem. No, međutim, kad bi bio to samo to pojava u Međugorju, ali pojava samih nevjernih toma zapravo ne znači puno. Ako neko nešto vjeruje ili ne vjeruje da se događa, a to se događa, ne događa, to je vrlo lako provjeriti. Mislim, nije sporno zapravo provjeriti da se nešto događa. Naravno, može neko kaže to je kondenzacija, to je... Čudno da je kondenzacija zaista na jednom mjestu koljena. Neke kondenzacije, ok, nema veze. Ali znaš što se desilo baš u Međugorju, baš tamo gdje ljudi dolaze na molitvu, gdje se i dešavaju inače i mistična iskustva i ozdravljenja i toliko toga ima. Ili, na primjer, znamo svi da duga se može pojaviti samo onda kada se na vodenoj zavisi sunčeva svjetlost razlomi, jel tako? I onda imamo dugu i to je obično u najvećem dijelu to bude polukrug, jel tako? Ali kako to da se, naprimjer, tam se duga pojavi, ja imam slike čak doma, nažalost nisam donio, kao da si u sunce šestar zapiknu i oko sunca na vedrom nebu, na plavom nebu, znači nikakve kiše prije, jel? Magla unutar tog kruga, a po rubovima kruga duga. I ta magla, svi u podne gledamo u sunce. I snimamo, fotoaparatima snimamo svi. Dobro, zanimljivo. Eto, ima toga još. Ono što ćemo sad vidjeti, još jedan izvadak iz dokumentarnog filma Dražena Bušića, Mistične pojave u kršćanstvu. Pa riječ o jednom sasvim neobičnom počivanju. Iako svi ljudi ne mogu biti stigmatici i vidioci, gotovo svi mogu počivati u duhu. Riječ je o jedinstvenoj pojavi koja se uglavnom događa na karizmatskim susretima. Iako je nije lako opisati, moglo bi se reći da je ona spoj vjere, molitve i prije svega prisutnosti Duha Svetoga. Upravo ta prisutnost kroz milost Božju djeluje na čovjeka te ga smiruje i doslovno svojom snagom obara s nogu. Ipak, počivanje u Duhu Svetom teško je protumačivo, ono se mora doživjeti. Jednom je bio jedan seminar o Duhu Svetom, o njegovim plodovima i njegovim darovima. Jedna ženska osoba je to vodila i na kraju seminara je bilo polaganje ruku. Zanimljivo, bilo nas je možda 20-ak, da su svi do jednoga, svi su počivali u Duhu Svetom, što se rijetko događa. Ja sam bio među zadnjima i baš sam rekao, htio sam na neki način iskušati Gospodina. I stao sam u čvrst stav, i rekao sam, e sad da vidimo je li to stvarno od Gospodina. Ta žena koja je molila osjetila je da ja imam nekakve otpore tu i da iskušavam Boga i onda rekla, Gospodine, daj mu sad duplu porciju Duha Svetoga. Evo, svjedočim pred Bogom i pred ljudima da se takva sila Duha Svetoga na mene spustila da sam uistinu pao pokošen pod silom Duha Svetoga i da su kasnije morali moliti za mene da uđem ponovo u mir, jer sam prejako me to drmalo na neki način. I kad se pomoli, onda sam opet ušao u mir. Tako mi je Gospodin direktno objavio da je to istinito. Dogodilo se isto ono što se dogodilo kada je Isus rekao ja jesam i 30 onih rimskih vojnika je palo u jednom trenu na pod. Svjedočanstva o počivanju u Duhu Svetom nadalje ističu da se u situacijama počivanja na razne načine manifestira oslobađanje svega negativnog u čovjeku. Tako netko u tim trenucima plače, netko se smije, trese se i slično. Sve su to nakupljeni osjećaji koji u tim trenucima snažno izbijaju na površinu. Duh Sveti djeluje na čovjeka te ga obuzima, često i bez obzira na njegovu sumnjičavost. Kad sam ja počivala u Duhu, organizirala sam seminar za medicinske sestre i zdravstvene tehničare kojeg je vodio fra Ivo Pavić.
Bilo je negdje oko 2500 ljudi. I kad sam ja došla na red, Fra Ivo je položio ruke na mene. Ja sam mislila, ma ne, ja neću pasti. Međutim, dogodilo se to da sam ipak pala. Ali to iskustvo počivanja u duhu, to je nešto što se riječima ne može opisati, ali ja ću pokušati reći da je to dodir Boga. Dakle, dok sam ja počivala u duhu, Bog se spustio sa svom svojom silinom u moju dušu, u moje srce i u moj život. On je doticao svaku moju ranu, svu moju prošlost, sve ono čega ja nisam bila svjesna, tada je Gospodin dotaknuo i ozdravio u meni. I nakon tog počivanja u duhu nisam više nikad padala na seminarima, ali to je uistinu bio dodir Boga i moje jedno prekrasno i predivno iskustvo kojega bi poželjela svima da iskuse. Naravno, snaga počivanja u duhu nema učinak samo u trenucima vidne prisutnosti Duha Svetoga, već je to često i preokret za cijeli život. U današnje vrijeme stalne borbe za životni uspjeh i vrijeme ubrzanog života, počivanje u duhu je neprocjenjiva milost Božja, koja nam osvještava životne vrijednosti koje smo možda i zaboravili. Eto, kad smo već kod počivanja, počivali u miru još niste, čini mi se da još dugo ni nećete, međutim, jeste li imali iskustvo počivanja u duhu? Jedna, kako da jesam. To je vrlo česta pojava i na karizmatskim seminarima, no međutim, znači, osobno, ja ću govoriti svoje osobno iskustvo, jer svatko to doživi na svoj način. Ne? Prvo sam imao otpora, naravno, koji svako mislio sam, to je nekakva hipnoza, to je ne znam šta je to. Bilo nekakvog inata, vi nećete pasti, nešto u tom smislu. Je, prvo je, pa sam vidio, onda sam, da, točno se tog sjećam, baš je bio ko neki inat čvrsti, ajde neću, a sad ću ja to opstaviti. No, međutim, tada je svećenik rekao ovako, mi smo bilo izloženo, presveti oltarski sakrament je bio izložen, i rekao je ovako, sada svi zažmirite i u svoj mašti zamislite, znači što vam padne, kakva slika nam padne, znači Isusa, Sveto Trojstvo, Duha Svetoga, i ne dajte da misli pobjegnu. Samo stojite u tome. Znači, ako misle skrene na nešto drugo, na kakav automobil ili nešto, samo se vratite nazad. I tako je bilo. Znači, prvi par trenutaka misli pokušaju bježati, usredotočiš se, i odjednom kada je svećenik, jel, koji je tada molio da svima ovako, kao što smo vidjeli, onaj bio Fra Ivo Pavić, jel, položio ruku u ime kao svećenik crkve, Kristove katoličke crkve, znači polaže ruku, tada jednostavno dođe odjednom kao da se zaljuljaš. Zaljuljaš i sad je to ključni moment. Mnogi ljudi tad se splaše i stanu u koče se. I nema misli, otiđu neku drugdje i bori se da ne padne. I to je greška. U stvari, tada treba pustiti se, jer postoji osoba koja, kao što smo vidjeli tamo, koja dočeka da čovjek ne tresne, makar ima i slučajeva gdje čovjek, znalo se desiti da osoba koja drži ljude nije stigla uhvatiti. Jednostavno, čovjek se samo lagano položi. Nevjerojatno izgleda. Znači, samo padne ili čak i tresne, ništa mu se ne desi. I onda, tad počinje, znači kad više nema otpora tijela, kad je samo totalno se čovjek prepusti, tada se ona glavnina stvari dešava. A koje je to glavna stvari? Koji su, recimo, učinci počivanja u duhom, kad bi se izrazio ovako programerskim rječnikom, to mi poprilično nalikuje kao na nekakvo ono čišćenje hard diska od virusa, svakakve sušnih programa. To znači nešto što možda se ne vidi učinak odmah, ali tijekom dužeg razdoblja nešto se stabilnije događa. Tako, one same manifestacije tamo, jel? Znači, nije svrha toga, jel, da se ti sad srušiš dolje i šta sad. To je onda kazališna predstava, to je bez veze. Znači, stvari se dešavaju, Isus je rekao, po plodovima ćete ih poznati. Znači, prati se tog čovjeka, vidi se što se kasnije s njime dešava. Znači, čovjek intenzivniji vjernički život počne živjeti. Kako su, recimo, vaša iskustva posebno nakon počivanja duhom? Što se to u vama zapravo dogodilo? Pa evo, to je to upravo to što govorim. Znači, prije ja baš i nisam išao u crkvu, bio sam na jednom seminaru gdje, to je bio u stvari prvi moj seminar, gdje sam doživio to počivanje u duhu, i nakon toga su se drastično na bolje promijenile stvari. Znači, danas znam što nisam znao onda, jer zakoračio sam dublje u vjernički život. A osim, recimo, vjerničkog života, postoje li efekti na, recimo, nekakva emocionalna stanja, psihička, čak i fizička?
Dakle, nešto što se, da osjećate ono, nekakav boljitak. Naravno, tako da, naravno, osjeća se olakšanje, znade se lakše nositi sa teškoćama koji, s kojima prije nisi, jel? Znači, pa fizički baš ne, isti sam mogao, to se tiče kilaže. Ali, znači, baš stvar je, to duhovna jedna pojava, znači, manifestira se i kroz tijelo, jel? Znači, ko što sam rekao, neko i plaće, smije se, jel? Ali kasnije, znači, svrha je toga da kako bih rekao, da čovjek spozna Boga, da postoji nešto što je iznad ovog našeg tu uobičajenog života, jel? I tada čovjek jednostavno krene tim svojim vjerničkim životom, automatski mu bude, ima dalje napasti teškoća i svega, ali mu bude lakše se nosi sa svim tim teškoćama, lakše podnosi bol. A kad recimo pričamo o samim ljudima koji polažu ruke, jesu li to svećenici, jesu li to, da tako kažem, civili, ili uopće nije bitno tko je to? Pa nema pravila. Zapravo, bitno je da oni koji to čine, da znaju zbog čega to čine. Znači, to je jedna, ja bih rekao, jedna služba ljubavi. Zapravo, radi se o jednoj službi blagoslivljenja, službi ozdravljanja. Oni koji se osjećaju pozvani na neki način da budu jedna produžena Božja ruka, oni to čine. U jednom od filmova koje ste mi posudili, spominje se čovjek imenom Benny Hinn. On je bio poprilično uspješan u činjenju ljudi da počivaju. Dakle, to je također naš suvremenik, nije bio u Hrvatskoj nikad. Najbliže što je imao seminar je bilo, čini mi se, u Budimpešti prije godinu dvije. Da, zanimljiv je definitivno. Jako, inače, to je čovjek koji jako puno vremena dnevno prevede u moliti. Dakle, barem nekih 7-8 sati dnevno moli. Naravno da onda, kad je tako ispunjen Duhom Svetim, da se onda najrazličitije stvari događaju na njegovim seminarima. A smiješan je u tome. Kad kaže onako, pa to vas imao 10.000, ne stignem položiti ruke na sve. Isus je puhnuo prema apostolima nakon uskrsnuća, pa ću ja to isto učiniti. Onda puhne i 10.000 ljudi u tom trenutku padne na pod. Mislim, to opet ne mora ništa definitivno značiti. Ali mnogi to vide i mnogima kroz to također vjera poraste. Ja sam dva puta doživio počivanje u duhu. Sjećam se još, bilo je to vrijeme Domovinskog rata. I ono malo vremena što smo dobili kao ono slobodni da možeš otići malo doma i tako. Ja znam da su, dečki su svašta radili, to je sad malo vremena, sad ćemo se ono i živiti, pa onda tulom i tak dalje. Ja sam bio toliko shrvan sa svim tim stanjem koje je bilo tamo u vojsci. Ja sam potražio jednog prijatelja svećenika koji se molio, ali to nije bilo na seminaru, nego sam se onako lijepo zavalio u jednu dobru kožnu fotelju. I nakon toga sam imao snage se ponovo vratiti na ratište. Ja mislim da je to definitivno plod Duha Svetoga. Inače, kod Benny Hina i kod raznih drugih karizmatika, ljudi nakon što se dignu, ovo što ste pitali, da li postoje kakvi efekti na tijelu. Dakle, dokazano je, definitivno je dokazano da je odlična stvar za liječenje depresije. A na tjelesnom planu noge bi bila, ako bi bila koja 5 cm kraća, izjednačile bi se noge, dužine nogu, kralježnice bi ozdravljale za vrijeme toga. Ili bi pored tijela osoba koje su doživjele počivanje u duhu bili, kao što sam rekao i kod Amy Semple McPherson, tumori. Dobro, eto. Nije mjesto čemu prema kraćim nogama stalno takav pesimističan stav. Imam prijatelja koji uvijek tvrdi da ima 5 cm dužu nogu. I ne smeta ga to. Pa, bitno da je duža, ne? Kad smo gledali one fotografije, vidjeli smo onu, kako se zvala, Kim? Kako je bješenje? Julia Kim. Ona je stavljajući hosti ustavno se pretvarala u meso. Takvih pretvorbi je u prošlosti bilo još. Konkretno neke od njih su izložene. Pogledat ćemo nekoliko slika iz jedne crkve, a vi ćete nam reći o čemu se radi. Pa dakle, radi se o prvom takozvanom euharistijskom čudu u talijanskom gradu Lančano. Također je, kao i kod našeg domaćeg Ludbrega, slična stvar bila uzrokom tome. Svećenik je posumnjao da se to zaista događa, stvarna pretvorba iz kruha i vina u tijelu i krv Isusa Krista. I u tom trenutku je u kaližu provrla krv i vidio je jedan komad mesa koji je dakle preživio već 12 stoljeća. Dakle, vidimo Lančano, vidimo sada tu relikviju, vrlo poznatu relikviju. Ono što je zanimljivo da su rađena kroz povijest razna znanstvena istraživanja. Posljednje je rađeno 1981. Nakon toga više nije bilo potrebe. Tada je zaključeno da je meso pravo meso, da je krv prava krv. Meso sadrži srčano mišićno tkivo čovjeka. U krvi su nađeni proteini i minerali. Meso i krv do danas su sačuvali svježinu. Pa ja mislim, znači, oni su neprekidno svježi. Ja mislim, Krešu, da se to može nazvati čudom, definitivno. U vašem filmu se spominje također i vidimo još
pozdravimo se s ovim sličicama, to ja mislim zadnja. Da. Imamo mit zapravo takvi čuda u Ludbregu. Što se točno i kada dogodilo u Ludbregu, to će vidjeti oni koji će jednog dana gledati vaš film koji traje koliko ono minuta? 50 minuta. 50 minuta u cijelini. Redateljska verzija. Dobro. Da, naš Ludbreg je poznata stvar u svijetu. Možda čak mi Hrvati nedovoljno poznajemo tu priču. Dakle, 1411. dogodila se slična stvar, s tim da je svećenik nije znao što bi sad sa tim što se dogodilo u Kaližu, pa je onda to stavio jednu staklenku pa je zazidao i nekih stotinja godina nakon toga priča je došla do Vatikana, do pape. Papa je rekao da je to sve ok, da sve štima, da se to može častiti kao relikvija. I od tada na ovamo su se događala brojna čudesa, zaista sjajna čudesa. U 19. stoljeću je vladala kuga u ovom dijelu Europe i onda je Hrvatski sabor, dakle na vrhu su donijeli odluku da će sagraditi jednu kapelicu u Ludbregu ako nestane kuga. I čim su izrekli taj svoj dan na neki način Bogu, zapravo pošast kuge od koje je pomirala na desetke tisuća ljudi, u tom dijelu Hrvatski prema dole se nije spuštalo. Dakle, to je definitivno mistično iskustvo i to je čudo. Iz nekih povijesnih razloga i nekih okolnosti tek 1993. je kapelica konačno bila gotova. Nažalost, svima nama se događaju čudesa, tako i na ovom primjeru. Deseci tisuća ljudi su zapravo spašeni zahvaljujući tog zagovora, odnosno tog zavjeta. Međutim, stvar je pala u zaborav. Mi zaboravljamo. A što se inače najčešće pretvara u što? Sad smo voda u krv, hostija u meso. Pa mislim da je... Koje su sirovine i koje su rezultate? Mislim da je... Vino je u krv. To je za tijekom Euharistije se desilo. Znači, svećenik stavi tijekom Euharistije jel, kruh, sve te hostije, znači kruh i vino, jel? I onda se dešava pretvorba. U svakoj misiji se to dogodi. Samo nije vidljivo ovako na ovakav način. No, međutim, evo, to i postoji da baš da ne vrine tome. Jel? Poput ovog svećenika, ove dvojice koji nisu vjerovali, znači baš se desi i nama svima na svjedočanstvo. Jel? Jer evo vidite koliko je to... Ja moram priznam da ne bi volio staviti u usta hostiju pa da se pretvori u krvo živo meso kao što je to bilo kod Kim, ali vjerojatno to ima sasvim drugo značenje. Mislim da bi kad bilo uživanje u okusu. Jasno, jasno. Mislim da ni njoj nije to do kraja baš ugodno, ali to je isto. Evo, jedan znak koji sigurno ona nije tražila. Ma zapravo je zanimljivo, većina ovih mističnih iskustava, stigme, ukazanja, oni koji su zapravo baš ono istinski mistici, ljudi to ne traže. To im se na neki način dogodi. Bog zna zbog čega neke ljude odabere, a zapravo nije cijelu tu priču lako niti nositi. Trebaš ti, zapravo, našao si se u nekoj priči i sad to na neki način moraš gurati. Dobro, eto, postoje mjesta koja su sveta, to znamo, neka su to oduvijek jer se nalaze na nekakvim posebnim energetskim točkama. Druga to postanu nakon nekih neobičnih događaja ili recimo ukazanja. Takva mjesta postanu na ciljem hodočašća, mjestima proročanstava i neobjašnjivih iscjeljenja. Božo Esert. Mistične pojave u kršćanstvu najčešće se zbivaju upravo u svetištima. To su sveta mjesta na kojima ljudi traže utjehu, ljubav i pomoć Božju. Na svijetu gotovo nema svetišta u kojemu se nisu dogodila čuda, koja su ljudima iz temelja promijenila život. Možda najučestalije svetišta su posvećena Blaženoj Djevici Mariji. Jedno od najpoznatijih je Fatima u Portugalu, svetište koje na godinu posjeti i do 3,5 milijuna ljudi. Ondje je 1915. godine troje djece, Lucia dos Santos i njezini rođaci Francisco i Jacinta Marto, vidjelo lik s plaštem. Tijekom sljedeće godine vidjeli su u tri različite prigode anđela koji se sam zvao Anđelo Mira, koji ih je poticao da mole. Ipak, najviše zanimanja potaknula su njihova svjedočanstva o viđenju Blažene Djevice Marije između 13. svibnja i 13. listopada 1917. godine. Dan koji je posebno istaknut je 13. lipnja. Tog je dana Gospa vidiocima pokazala pakao i rekla im da Bog želi širenje pobožnosti prema bezgrešnom srcu Marinu, kako bi spašavala duše. Ako smrtnici ne prestanu vrijeđati Boga, izbiće još jedan rat, svjedočili su vidioci. Znak zla biće nepoznato svjetlo koje će se pojaviti u noći. Gospa je željela posvećenje Rusije njezinu bezgrešnom srcu. Ako je se želja usliši, bit će mira. Ako ne, Rusija će svoje zablude proširiti po svijetu uz ratove, proganjanja crkve i mučeništva dobrih ljudi. Gospa je obećala znak koji će potvrditi točnost onoga što je rekla. Obećanje se ispunilo 13. listopada 1917.
Toga je dana mnoštvo od 50.000 vidjelo sunce kako se okreće na nebu poput golema ognjenog kotača. Nakon toga je napustilo putanju i zaronilo prema zemlji. Uz viđenje pakla i poticajna pobožnost prema bezgrešnom srcu Marijinu, u Fatimi je bila povjerena takozvana treća tajna. Riječi o Rusiji izgovorene su u udaljenom portugalskom mjestu 4 mjeseca prije Francuske revolucije. Osim gospinih objava, svetišta su poznata i po mnogobrojnim iscjeljenjima i ozdravljenjima bolesnih. Tako se 11. veljače 1958. godine zbilo prvo od glasovitih lurdskih prikazanja. 14-godišnjoj djevojci Bernardici u Masabijalskoj špilji ukazala se Majka Božja. Od tada se Lourdes smatra svetištem mnogih ozdravljenja. Tisuće hodočasnika svjedočile su o čudesnom ozdravljenju, a crkva ih je priznala oko 65. Tako su poznata svjedočanstva ozdravljenja kostiju obiju nogu u neizlječiva pacijenta, to ozdravljenje žene od raka jezika. U lurdskim prikazanjima Majka Božja je Bernardici rekla da otkrije izvor vode koja će imati ljekovite učinke, te je zadužila da zatraži u blizini gradnju crkve. Dakle, Fatima i Lourdes pripadaju svetištima koja su izravno povezana s mističnim događajima koja se događaju i u našoj blizini. U našoj neposrednoj blizini je Međugorje jedno takvo svetište koje privlači ljude, a koje je karakterizirano također jednim, ajde recimo tako, mističnim doživljajem mladih, djece. Tu su naime djeca prije 20-ak već godina imala iskustvo susreta s Blaženom Djevicom Marijom. Ta djeca svjedoče da su Blaženu Djevicu Mariju vidjela, da su djeca slušala Blaženu Djevicu Mariju i da još uvijek slušaju. I odatle se, uzled tog njihovog mističnog iskustva, i tu razvio kult Blaženoj Djevici Mariji Međugorskoj, i ovamo dolaze isto tako tisuće i tisuće hodočasnika, ne samo iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, nego iz cijeloga svijeta. Iako Međugorje crkva nije priznala svetištem, ono je sveto mjesto i utiha milijunima ljudi. Kroz Međugorje je do današnjeg dana prošlo više od 20 milijuna vjernika, koji na brdu ukazanja mole za raznorazne potrebe i zahvale Blaženoj Djevici Mariji Kristu. Mnogi su u Međugorju doživjeli ozdravljenje duše i tijela, a čuda poput kapi koje izlaze iz koljena raspetog Isusa Krista i danas su nerazjašnjena. No svijet mističnih pojava u kršćanstvu nema granica. Bila ona daleko od nas ili blizu nas, prisutne su i otkrivaju svu snagu Božje ljubavi. U Francuskoj je bila jedna mističarka, sredinom prošloga stoljeća je živjela nedaleko od Pariza, znam po imenu samo da je Anna, koja je cijeli život, na primjer, proživjela blagujući hostiju i pijući vodu. I o njoj je bila velika rasprava i u Francuskoj su knjige o njoj napisane, kako je moguće da osoba živi tako dugo, barem od neke godine, pa onda nadalje sve do smrti, ne uzimajući u sebe nikakvu hranu osim vode i hostije koju je svaki dan primala. Božje riječi zapisane u Bibliji, ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. Na Aninu bi se primjeru mogle doslovno shvatiti. Kao što smo vidjeli, neka je svetišta crkva priznala, neka nije, no to nije toliko bitno. Mistične pojave događaju se prije svega u našem srcu, koje je priznato od Boga i od crkve. Eto, opet smo vidjeli križ u Međugorju. Koliko sam shvatio, je on dio određene mistične pojave. Dakako, to je zavjetni križ koje su tamo mještani onog kraja napravili. Sami su iznijeli na svojim rukama sav materijal, a koji je bio Međugorju zna koliko je visoko to brdo Križevac. Znači, sav pjesak, mješalice, sve što je bilo potrebno da naprave križ, i u njega je ugrađen u temelje, čini mi se, komad, jedan relikvija Isusovog križa. Znači, ono drvo. Ali zanimljivo je to da nakon tog zavita,
nakon što su ispunili taj zavjet, da nikada više tuča u onom kraju nije uništila ljudima usjeve. Uh-huh. Zaboravili smo spomenuti jednu zapravo mističnu pojavu koju ćemo možda jednog dana i cijelu emisiju posvetiti, ako će biti mogućnosti. Možda jedna, međutim, to je pojava koja se često ne priča, zapravo nije baš ugodna za pričati, reći o egzorcizmu. U kojoj mjeri je to raširena pojava, koliko se o njoj zapravo priča, koliko se ne priča, koliko su vaša iskustva ili... Prvo da objasnim, ako je egzorcizam, je svaki doživio onaj koji je kršten u crkvi. Znači, to je znači nije tako strašno. ne, tako bebaveće. Znači, to je oslobađanje od utjecaja zlih duhova. Jel? U samoj Bibliji, u samom Novom Zavjetu se na mnogo mjesta, ako što sam već spomenuo, spominje kako je Isus istjerivao zloduhe. Znači, to postoji. Razlikujemo opsjednuće i posjednuće. Znači, opsjednuće je kada zlo, ajde da tako nazovem zlo, jednom riječu, opsjeda oko čovjeka. Ne? No, međutim, mnogo teži slučaj je posjednuće kada zaposjedne tijelo. Aha. Imao sam prilike biti o tome ne možemo puno govoriti, jer to je intimna stvar svakog pojedinca. Imao sam prilike biti prisutan. Kad se neke osobe oslobađali, mogu samo reći da je to baš zaista jedno mistično iskustvo, nadnaravno. Zahtjeva je dosta fizičkog napora. I to, a i osobi, sama osoba na kojem se to vrši, stvari cilje, da se osoba oslobodi od onoga što je tlači u životu, a mnoge tlači, naprimjer, čak imaju fizičke udarce, fizičke boli, napastovanja, viđanja razna. Znači, zaista široka je paleta toga, da je zaista jedna emisija bi bila... I sasvim razumljivih razloga, egzorcizam nije toliko prisutan niti u javnosti, niti u medijima, međutim, nije zapravo reći o nekakvoj rijetkoj pojavi. Ne, nije riječ o rijetkoj, ima toga, postoji to, ali se o tome i ne treba se baš puno pričati, to je zaista, kažem, ljudi proživljavaju svoje. I još moram naglasiti, znate, tu postoji dosta ljudi koji bi htjeli egzorcizam na sobom jer misle da imaju to i to. No, međutim, svega tamo nekih 1% od stotinu slučaja 1% ima naznake da bi se trebao moliti egzorcizam, ali to crkva ima svoja pravila kako se to moli, kada se to moli, tko može moliti. I uvijek se preporuča da bude uz svećenika prisutan psihijatar koji daje svoje mišljenje. Svoje mišljenje mora dati, jer vrlo je mala granica između psihičkog problema. U knjizi Ivana Vinkova, njegovom magistarskom radu, o toj temi upravo se može pročitati kako vrlo upravo svećenici najčešće dođu i kažu ovo je za psihijatriju. Te ređi slučajevi onda su zapravo... Ima i kontra slučaja gdje psihijatri koji znači, su i vjernici, koji taj dio u svom liječenju upražnjavaju, znači pošalju upravo svećeniku na molitvu. Jer kaže on, ja tu nemam šta raditi. Ne. Evo, kad smo pričali o ozdravljivanjima, a već smo nešto pričali, pa nećemo i opet, rekli ste da su zapravo ozdravljenja nekakva relativno česta i normalna stvar, da je ono ključno što se dobiva dar spoznaje, koje je zapravo ono bitno. Što se zapravo ti misli? Da, kad govorimo o službi ozdravljenja, zapravo sam već nešto spomenuo da je taj dar spoznaje vrlo zapravo čest u službi ozdravljenja. To je opet, radi se o jednom nadnaravnom daru koji sam spomenuo kada sam spominjao ovoga Williama Branhama, recimo, koji je imao izraziti dar spoznaje. Tako da, znate, kad čovjek dođe koji je bolestan na nekakav seminar i možda mu je to zadnja nekakva instanca, liječnici su ga otpisali i on dođe na taj seminar, recimo da je ima slomljenu kralježnicu kao posljedicu recimo automobilske nesreće. I u jednom trenutku molitve taj evangelizator, voditelj tog seminara, taj karizmatik, kaže ovdje je jedna osoba među nama koja je doživjela prije 5 godina saobraćajnu nesreću u kolicima je, i onda opiše čitavu priču. Doveli su ga bližnji, rodbina, otac, majka i tako dalje. Naravno da sve te silne detalje može samo Duh Sveti znati. To čovjek sam po sebi, po svojoj pameti ne može znati. I kad osoba koja je, i uglavnom bolesni ljudi nemaju puno vjere, ali kad čuju takve stvari, kad čuju ono što je taj karizmatik rekao po daru spoznaje, naravno da mu to podigne vjeru. I vrlo često zapravo kad se aktivira taj dar spoznaje, kad ta osoba to izrekne, onda se zapravo spusti jedna sila na tu osobu i vrlo često se zapravo čak trenutačno doživljavaju
ozdravljenja. Nije neobično da nakon tako izgovorene riječi doslovce ljudi iskaču iz invalidskih kolica. Imali smo prilike vidjeti kada je otac James Menjak bio u Zagrebu, znači u dvorani Doma sportova 10.000 ljudi gdje on proziva imenom. Ti od toga, ti od toga. Mislim, ja sam kasnije razgovarao s nekim ljudima i sam sam imao priliku biti prozvan točno opisana bolest. Mislim, i nije stvar toga prozivanja. Tamo u tom momentu može biti, ne znam, ako on prozove Ana, može biti 500 Ana tamo. Ne? Ali ta Ana osjeti to. Razumite, znači, stvar je uvijek u osjećaju. Osjećaj je potvrda, osjećaj je bolji način spoznaje nego bilo kakav vid ili ne znam. Ono što osjetiš kad te jednom osjetiš, ne može ti niko govoriti, ma ti si to mislio. Eto, baš to večeras smo zapravo pričali o tim. Mogli bismo to nazvati zapravo manifestiram čudima. To bi možda bio dobar izazov, da se mogu vidjeti, snimiti, izmjeriti. Međutim, i sami ste rekli da najvećim čudima zapravo smatrate, prije svega to su nekakva intimna čura ili kada recimo na vrata zakucaju ljudi koji su kao pripadnici. Evo, baš ću pokazati jednu zanimljivu knjigu. Zove se knjiga Rok svećenik. Ko je taj čovjek i zbog čega on toliko poseban? Nećemo ga sastavljati. Vjerojatno se često nalazi u okružjima koji možda nisu prostitutke, možda nisu kriminalci, ali... Pa zapravo njegova supruga je svjedočila često puta na ulicama Amsterdama. Čak je do te mjere išla da je ušla u one izloge gdje su prostitutke. Zbog čega? Zbog toga što je za tu prostitutku Isus Krist umro na križu i zbog toga što je svako Božje dijete vrijedno. David Pierce nije svećenik, knjiga se zove, nećemo sad otkrivati sve zbog čega se tako zove, iz marketinških razloga, tako su ga nazvali u Rusiji. Dakle, on, njegova supruga su spoznali da ih Bog šalje kod onima koji su odbačeni od društva. Ako sam dobro shvatio, to su uglavnom punkeri i skinheadsi. Tako je. I to je čovjek koji ima već nekih 50-ak i nešto godina i još dan danas obilazi okolo svijetom. I ono što je definitivno mistično, da ljudi koji dođu na nekakav kao punk rock koncert, recimo da je grupa od nekih 500-tinjak mladih koji su došli možda sa križem na opačke i nemaju pojma ni o vjeri ništa, ni nemaju pojma o čemu David Pierce pjeva, nemaju pojma šta će im se dogodi te večeri u klubu, da za vrijeme tog programa koji traja otprilike nekih 2 sata, zapravo ti ljudi dožive nešto slično kao što sam spominjao Špelić, da je doživio, kad je posvjedočio da je zapravo doživio susret sa živim uskrslim Isusom Kristom, i oni padnu na koljena i izmole svoju prvu molitvu. To je definitivno mistično. Možda su te stvari zapravo puno važnije nego sve ovo što smo do sada pričali. David ima zaista nevjerojatno Božje vodstvo. Kako mu se ben zove? No Longer Music. Dobili su takvo ime jer nisu baš znali jako dobro svirati u početku, ali mislim da danas su čak i to naučili. Ali ono što je zanimljivo, znaju recimo doći u neki grad i gledaju gdje bi mogli nastupiti i onda vidi neki sotonistički klub. I dođu, zakucaju na vrata i pitaju menadžera da li oni kao kršćanski bend mogu nastupiti u sotonističkom klubu. I onda se naravno čovjek grohotom nasmije i kaže, pa ste normalni, pa vidite gdje ste došli. A oni kažu, ok, dobro, okrenu se, idu prema vratima, a ovaj kaže redovito, hej, čekaj, stani. Tako da se često znalo događati da su u terorističkim klubovima nastupali sotonističkim po zatvorima. Čak bi se znalo događati da su ti ljudi koji drže te klubove da bi se obraćali kroz tu službu i kroz taj koncert. Dobro. Da, samo mogu nadopuniti Dražena. Ja sam tu knjigu, kad sam je uzeo u ruke, prvo pročitao sam prvi odjeljak i nekako sam stavio na stranu. No, međutim, kad sam ove godine sam na godišnjem imao vremena, kad sam primio, ja to nisam ispuštao, nije mi bio bitan godišnji. Ja sam samo to čitao, toliko je interesantna, zanimljiva. Pa možete zamisliti, stvarno u terorističkim klubovima, u Španjolskoj, uđu, njima su otvorena svugdje vrata gdje god dođu i redovito se dešava da ljudi padnu, neki, ne svi naravno, padnu na koljena, dožive nešto. To je ono nešto što sam ja pričao, znači kao plod, da čovjek nešto doživi i čita u prekretnicu. Naprimjer, znači, nije, drastičan to primjer, nije tek pozitivni utjecaj roka. Čak i to nije rok, to je punk, ne znam kako se svira. To je nekakav kršćanski punk. Kako je Draže rekao da je to totalno neslušljivo. Nama, mislim, ali neko ko to voli, jel? Znači, on na taj način ima zanimljivu jednu, kako bi rekao, nije filozofija, drži se Božje riječi, Isusove riječi, po izgubljenu ovcu koja se zaplila u trnje, kako piše u Evanđelju, ne može se sama vratiti, moraš otići po nju. Da, osim toga nije loše imati na umu da Bog voli punk. Ja, a Bog voli sve ljude. Ali on ode, njemu je to mamac, razumite, njemu, znači on ode s time što taj čovjek voli.
Ne da mu se ići među bakice u crkvu, ali mu se da otići u Europu. Da, pričao je o tome, o tom sviranju, da mu je dosadilo već da mostu svirat, ne znam, one tradicionalne pjesmuljke, ne. On je otišao baš ove drastične primjere, mislim, gdje, zaista. Ovo, i, da nije sve tako bajno idealno, dobili su oni i batina puno puta i tako, znači treba trpiti za to, jel? Dobro. Da. Eto, u svakom slučaju, pretpostavljam da bi još, kad smo razgovarali, rekli sa tih čuda ima ogromna količina, recimo da smo prošli kroz najvažnije, barem ona koja smo mogli malo vidjeti ili donekle iz prve ruke čuti. U svakom slučaju, bilo ovo sve za večeras. Hvala Draženu i Mariju na sudjelovanju. Sada se ostavljamo, ali ako sam ja dobro shvatio sve što je rečeno, i onako niste sami. Stoga, samo laku noć.